Hvala vam poštovani potpredsjedniče Sabora, poštovani ministre, poštovani državni tajnici, poštovane kolegice i kolege. Ovaj zakon je nastavak programa vladajućih s kojim se vjerodostojno bore za sigurnu Hrvatsku. Samo što u ovom trenutku u kojem se nalazimo niti su Vlada i stožer vjerodostojni, niti je Hrvatska sigurna. Vjerodostojnost stožera koji u koordinaciji s vladajućima orkestrira našim poslovnim, a sada vidimo imaju potrebu upravljati našim privatnim životima je u potpunosti izgubljena. Kakvu vjerodostojnost može imati tijelo koje je zaduženo za sprječavanje proširenja epidemije, a čije su odluke dovele do toga da od 2. listopada do danas imamo porast zaraženih od 660%. Od 17.000 u 2 mjeseca smo došli do više od 130.000 zaraženih. I tko je odgovoran za ovu situaciju u kojoj se nalazimo? Odgovor je jasan svima, osim onima koji pokušavaju upravljati nama. Odgovoran je stožer i Vlada koji su sa svojim nedjelovanjem i nepripremljenošću za drugi val doveli u pitanje hrvatske poduzetnike, hrvatsko gospodarstvo, hrvatsko zdravstvo i zdravlje svih građana RH. Imali su 6 mjeseci da sebe i nas pripreme za drugi val. Imali su 6 mjeseci za izradu okvira mjera za borbu protiv covida. Imali su 6 mjeseci da taj okvir bude pravilno najavljen, iskomuniciran i implementiran. Ništa od toga nisu napravili. Dočekali smo jesen i drugi val nepripremljeni i neorganizirani, što je dovelo do situacije u kojoj se nalazimo s više od 4.000 novooboljelih svakog dana. To je ona sigurna Hrvatska koja je pobijedila covid, to je ona Vlada koja je pobijedila covid i svladala epidemiju. Da su kojim slučajem pripremili okvir mjera koje nas očekuju, svi smo se mogli bolje pripremiti za sve nadolazeće probleme koje su nam oni omogućili svojim djelovanjem odnosno nedjelovanjem. S takvim pristupom omogućili su ugostiteljima, poduzetnicima, zdravstvenim djelatnicima i građanima lakše svladavanje svih problema u kojima se sada nalaze. A da ponovim, ako nije bilo jasno, u tim problemima se nalazimo zbog loše reakcije i djelovanja Vlade i stožera. Njihovo rješenje tih problema danas se nalazi na dnevnom redu Hrvatskog državnog sabora. Njihovo rješenje koje nije vidjelo svjetlo dana je bilo praćenje svojih građana preko mobitela. Njihovo rješenje je zatvaranje ugostitelja bez ikakvih podataka koji bi potvrdili da su oni bili žarišta zaraze. Njihovo rješenje je ova izmjena zakona koja kažnjava hrvatske građane zbog njihovih propusta i neorganiziranosti. Njihovo rješenje je da hrvatski građani dojavljuju prekršaje svojih susjeda i prijatelja, valjda po uzoru na neka ne tako davna vremena i političke sustave koje većina Hrvata želi zaboraviti. Svaki dan možemo čuti, vidjeti i pročitati Vladino prozivanje neodgovornih ljudi. Pola Vlade je imalo koronu, a predsjednik Vlade vodi sjednice iz svog tavana jer ima koronu. I to je dobro, sasvim sigurno bolje nego druženje po podrumima u vrijeme najvećeg lockdowna. Ali postavlja se pitanje jesu li Vlada i predsjednik Vlade odgovorni, kako su se oni zarazili, jesu li poštivali propisane mjere. Ja vam ne mogu odgovoriti na sva pitanja, ali na jedno od njih mogu. Vlada i predsjednik Vlade su neodgovorni. Neodgovorni su prema svojim građanima i prema budućnosti naše domovine jer ovakvim zakonima i mjerama nećemo riješiti problem za koji se trebalo pripremati još prije 6 mjeseci. Ovaj zakon je nastavak stihijskog vladanja državom u kojoj se donose odluke koje se mijenjaju iz dana u dan, ponekad iz sata u sat. S takvim radom ne možemo očekivati bolje rezultate nego što sada imamo. Neodgovorne pojedince koji namjerno šire zarazu treba kazniti. I vjerujem da nitko u Hrvatskom državnom saboru ne misli drugačije. Ali kako imati povjerenja u stožer koji iza sebe ima niz kontradiktornih odluka i izjava? Tko nam može garantirati da takvih odluka neće biti kod implementacije ovog zakona? U ovakvim stihijskim rješenjima Hrvatski suverenisti neće sudjelovati. Hvala vam.